Lijep pozdrav. Rješavamo 22 pod 1 zadatak s državne mature iz matematike, viši nivo, ljeto 2011. Zadatak glas. Ako je poznato da je f od 2x minus 1 kroz x jednako x, pitanje koliki je f od 4. Gledajte, da nam lijepo piše f od x je neki izraz, umjesto x-a uvrstimo četvorku i dobijemo rješenje. Dakle, smeta što ovaj izraz je malo kompliciran, pa ćemo ga mi jednostavno nazvati slovom t. Dakle, 2x minus 1 kroz x ćemo nazvati t i onda ćemo izraziti što je x. Znači, trebamo dobiti x jednako. A? Ovako, prvo, x je tu u nazivniku, smeta. Ne smije biti u nazivniku. Sve množimo s x. Lijeva strana kad se množi s x, x i x se krate, ostane 2x minus 1. Jednako je desna, t puta x je tx. Želja izraziti x, dakle, x je nepoznanica, sve što ima x ide lijevo. 2x i ovih tx se prebacuju, postoji minus tx, jednako je 1. Izlučujem x. U prvom članu, kad sam izlučio x, ostalo je 2. Prepišem znak minus. U drugom članu, kad izlučim x, ostane t. Jednako je 1. Sad sam dobio x puta neki izraz je 1. Što je onda x? X je 1 kroz ovaj izraz. Ili, jednostavnije, gledam x puta nešto, znači smeta mi ovaj 2 minus t, podijelit ću sve sa 2 minus t i dobiti x jednako je 1 kroz 2 minus t. Gledajte što sam time dobio. Vraćam se na početni izraz i se piše f od. Ovaj ovdje izraz cijeli sam nazvao sa t. Dakle, f od t jednako je, a tu umjesto x-a ću uvrstiti 1 kroz 2 minus t. Sad sam dobio jednostavniji oblik ove ovdje funkcije. F od t. I sad umjesto t mogu uvrstiti 4. Dakle, f od 4 jednako je 1 kroz 2 minus 4. 2 minus 4 je minus 2. Dakle, vrijednost funkcije u četvorci jednako je minus 1 polovina ili 1 kroz minus 2. Dakle, ovaj minus možete staviti gdje hoćete, mada nije baš uobičajeno da ostane u nazivniku. Pa smo ga, znači, stavili tu ispred. Evo. Riješili smo ovaj primjer, u sljedećem videu pogledajte kako rješavamo primjer 22.2. Hvala što ste gledali ovaj video.